Poštovane gledatelje, pratite Studio 4. Budućnost medicinske prakse dolazi u Split. Naime, sredinom lipnja Split postaje domaćin jednog od najvažnijih svjetskih znanstvenih događaja, 13. ISAPS konferencije o forenzičkoj, antropološkoj genetici i personaliziranoj medicini. Ovaj prestižni kongres okupit će oko 450 vodećih znanstvenika iz institucija poput Harvard School of Medicine, Mayo klinike, sa sveučilišta Oxford i mnogih drugih, a među njima bit će i 4 dobitnika Nobelove nagrade i čitav niz kandidata. Zato i u Studiju 4 otvaramo temu o najnovijim dostignućima o personaliziranoj medicini. Naše gosta, vjerujem, ne trebamo posebno predstavljati. Međutim, važno je napomenuti da ste jedan od 2% najcitiranijih znanstvenika u svijetu sa više od 9000 citata vaših radova i da ste jedan od pionira uvođenja personalizirane medicine u kliničku praksu. Dobro nam došli, profesore Dragan Priborac. Hvala vam lijepo. Tih 2% je utjecaj citiranosti i mene raduje što imamo hrvatske znanstvenike koji zapravo mogu, ja bih rekao, našu domovinu predstavljati u jednom najboljem mogućem svjetlu i zapravo Hrvatsku pozicionira kao takvu. I jako je lijepo vidjeti da imamo hrvatske znanstvenike u inozemstvu i u Hrvatskoj koji zapravo čine nekako perjanicu svjetske znanosti. Možemo li reći bez lažne skromnosti da vaš rad na neki način privlači sve ove kremu znanstvene zajednice u Hrvatsku? Pa ono što je meni najvažnije, što često ističem, naravno rad moj, ali i suradnja sa nizom kolega. I moj život koji je vezan za Sjedinjene Američke Države, 30 godina, Njemačku, Izrael. I ja bih rekao na jedan poseban način što smo uspjeli Hrvatsku pozicionirati kao državu u koju valja doći, vidjeti ono što se u njoj događa, mimo prirodnih ljepota za koje mi nismo odgovorni, jer su one tu od kad postoji Hrvatska. I meni je želja da ti ljudi koji dolaze u Hrvatsku kažu, gledajte, naš dolazak u Hrvatsku je vezan za inovacije. I mi ćemo tijekom kongresa kojeg ste vi najavili, kojeg organiziramo sa vodećom američkom bolnicom, to je klinika Mayo, specijalna bolnica Sveta Katarina, američkom akademijom i niz drugih institucija, između ostalih i sveučilišta u Splitu, medicinskim fakultetom sveučilišta u Splitu, ali i Hrvatskim društvom za humanu genetiku, Hrvatskim društvom za personaliziranu medicinu. S nama je i, ja bih rekao, gotovo sve sastavnice američke Ivy League, znači sva sveučilišta, vrh američkog. Dakle, i vrhunski znanstvenici. Tako je. I partner Hrvatska liječnička komora, naravno. I ono što je posebno značajno, mi ćemo o najmanje 5 ili 6 različitih rezultata koji smo postigli mi i suradnici širom svijeta, mi ćemo njih prezentirati po prvi put svjetskoj javnosti iz Splita. I to je jedno iznimno pozicioniranje naše domovine, ako hoćete, europske znanosti. I ja bih rekao jedan veliki razlog za brojne mlade ljude da ostanu živjeti u Hrvatskoj i da mi pokažemo i pošaljemo poruku da se u Hrvatskoj može uspjeti i živjeti. O tom ćemo poseban dio razgovora posvetiti, no moram vas evo pitati, najavili smo u uvodu da je to budućnost medicine. Oni možda koji ne prate to područje, govorimo o personaliziranoj medicini kao nečem što je zapravo već ovdje, ali je apsolutno budućnost. Koje su najveća dostignuća, najveće inovacije na tom području za koje su i Hrvati zaslužni? Hvala vam lijepo. Pitanje vam je zapravo sjajno. I kad mi govorimo o personaliziranoj medicini, mi uvijek kažemo da je to prava terapija za pravog pacijenta u pravo vrijeme. Što to znači? Bez molekularnog statusa pacijenta mi do tih informacija ne možemo doći. Ja ću vam reći nekoliko primjera. Danas je uobičajeno, mi smo to pokrenuli nekad davno sa klinikom Mayo, među prvima globalno uvođenjem farmakogenomike u kliničku praksu uz neke druge hrvatske institucije. Što to znači? To znači da ćemo mi spriječiti sve one slučajeve smrti bilo koga od nas prilikom uzimanja lijeka ako taj lijek dovede do štetnih posljedica. To Amerikanci zovu adverse drug reaction. Analizom genoma mi točno možemo vidjeti kako će se neki lijek razgraditi, metabolizirati, dati aktivnu supstancu, kako će se transportirati ili vezati u stanicu. Samo u Sjedinjenim Američkim Državama 1998. godine objavljen je jedan značajan rad da potpuno zdravih 150.000 ljudi umire zbog štetnih učinaka lijekova. Farmakogenomika to mijenja. Ona, osim što sprječava smrti ljudi koji trebaju živjeti, ona radi i ogromnu uštedu sustavu. Ako pogledamo jedan drugi sustav koji je iznimno značajan, a mi ga snažno uvodimo, to je cijelogenomska analiza za svakog pacijenta. Dakle, mi svakom pacijentu znači? Otprilike analizu cijeloga genoma ili 3,2 milijarde parova baza onih slova u našem genomu kako bi predvidjeli nastanak bolesti i pravodobno je liječili ili kod bolesnika koji naprimaju karcinom optimalizirali terapiju da ona terapija bude ciljana i da da najbolje moguće ishode.
Budućnosti medicine nema bez personalizirane medicine. I zbog toga me čini iznimno ponosnim reći da smo Hrvatsku u najmanje nekoliko segmenata, uključujući i liječenjem osteoartritisa mikrofragmentiranim masnim tkivom koji ima matične stanice, pozicionirali u sami vrh svjetske medicine. Između ostalog, to je razlog zbog čega ovi svi kolege dolaze, uključujući 4 dobitnika Nobelove nagrade. Dakle, da pojednostavnimo, medicina budućnosti polazi iz premise da ono što je možda dobar lijek za mene nije za vas i obrnuto. Sjajno ste rekli to. Upravo to. I to je medicina, možemo reći, dugovječnosti. To je medicina dugovječnosti, ali opet nemojte zaboraviti da mi danas možemo, analizirajući genomom, ja sam jučer razgovarao sa mojim mladim kolegama, mi u specijalnoj bolnici Sveto Katarinu u suradnji sa američkim kolegima već imamo veći broj, ja mislim da smo već prešli 700 cijelogenomskih analiza, 700 pacijenata. To je nevjerojatan podatak gdje smo brojnim tim ljudima dijagnosticirali mogućnost nastanka iznenadne srčane smrti, karcinoma. Mi radimo unutargenomsko testiranje gdje optimiziramo prehranu sukladno mutacijama na ciljanim genima koji su važni za metabolizam proteina, ugljikohidrata i masti. Dakle, mi govorimo o medicini koja danas ne postoji u knjigama. I ta medicina je zapravo medicina koja nama predstavlja ulazak u 22. stoljeće. Ona precizno govori što se događa u našim stanicama. Mi to ne možemo vidjeti oku. I moram vam reći da na svim medicinskim fakultetima gdje ja predajem, osim Američke država, Njemačke i Hrvatske, to je jedna od glavnih tema mog predavanja. Ako nećemo imati novu generaciju liječnika koji to razumije, mi zapravo nemamo šanse opstanka. Tko su Nobelovci koji nam dolaze u Hrvatsku i čime se oni bave? Da, ja vam moram istaknuti, na primjer, da mi imamo veliku pomoć da se brojne institucije, kad su vidjeli da se radi o olimpijskim igrama, kako Amerikanci zovu znanosti, apsolutno svi uključili. Gledajte, vi imate Hrvatsku turističku zajednicu koja nam je dala jednu ogromnu potporu kako bi ovaj projekt postao realnost. Ako govorimo o Nobelovcima, ovo je već deveti Nobelovac koji ulazi u Republiku Hrvatsku, što predstavlja, ja bih rekao, jednu najveću koncentraciju Nobelovaca koja dolazi na jedan ovakav događaj. I ove godine imamo Arona Čehanovera koji dolazi iz Izraela, imamo Richarda Robertsa koji dolazi iz Američke države, imamo Grega Semencu koji dolazi sa Hopkinsa i imamo Svantea Paba, dakle sjajnog znanstvenika, mog prijatelja koji je iznimno zaslužan za otkriće svih ovih rezultata oko genoma neandertalca i pogotovo one faze kad je homo sapiens ili moderni čovjek došao u kontakt sa neandertalcom. Ali je među kolegama i niz kandidata za Nobelovu nagradu. Tako da naši mladi učenici, studenti koji dolaze, oni će zapravo biti na jednom festivalu svjetske znanosti, a moj cilj je samo jedan, da im promijenimo život i da shvate da zapravo sve ovisi o njima. I to je ona česta uzrečica koju ja znam njima reći, a to je nema mjesta za male snove. Sanjajte veliko i u Splitu od 17. do 20. lipnja ćete svjedočiti jednom događaju koji će obilježiti svjetsku znanost u 24. godini. Spominjete mlade znanstvenike, pa recimo i to da ste se u svom radu i upravo na njih fokusirali i osmislili posebne nagrade i programe za njih. O čemu se radi? Pa gledajte, mi imamo jednu nagradu koja se zove The ICEPS Future Scientist Award i tu smo zajedno u suradnji sa Ministarstvom znanosti i našom agencijom za odgoj i obrazovanje raspisali jedan natječaj gdje ćemo najbolje hrvatske srednjoškolce nagraditi i oni će zapravo biti u kontaktu sa Nobelovcima. Ali moram vam istaknuti jedan podatak, da je do sada 5 srednjoškolaca, što je nevjerojatan podatak, koji su dobili ovu ISAPS-ovu nagradu, upisali u takozvana Ivy League sveučilišta od Kolumbije, Harvarda, UPenna, Kolumbije. I mene to čini neizmjerno ponosnim. Mi to govorimo o konkurenciji koja je najznačajnija konkurencija u svijetu, gdje 5 mladih Hrvata koji su dobili ovu nagradu je ušlo u taj program. Ja ovdje ovom prilikom moram istaknuti i zahvaliti svima, ako hoćete, od DM-a, od Belupa, Jadran Galijski laboratorija, DS Smitha i svima onima koji su pomogli da se to dogodi. Mislite li da su takve nagrade i rano prepoznavanje vjetar u leđa mladim ljudima koji onda postižu ovakve uspjehe? Kad su ti mladi ljudi, kad su u svojim ranim 17. ili 18. godina dotaknuli, ja bih rekao, vrh svijeta, njihov život je promijenjen je život Hrvatske. Ja sam s njima u kontaktu. Oni već danas, nakon završene Kolumbije, Harvarda, Yale ili nekih drugih mjesta, UPenna, njihove samo kontakti koji on radi sa Hrvatskom, projekti koji on dolaze, ili njihova filozofija ili spajanje drugih mladih ljudi mijenjaju Hrvatsku zauvijek. I oni su vjerojatno, a vjerujte mi, nakon 30 godina mog života u SAD-u mogu reći najveći ambasadori i najsnažniji promotori Hrvatske države, jer oni pričaju ne o politici, oni pričaju o znanosti. I ja očekujem da ove godine njih 5 ili 6 koji dobiju Nobelovu nagradu će nastaviti ovim putem.
moramo i Nobel Spirit spomenuti. Da, ja tu moram zahvaliti Hrvatskoj radioteleviziji, jer ovo je 4. Nobel Spirit, jedan jedinstveni, ja bih rekao, program koji zapravo imate sličan samo nakon dodjele Nobelove nagrade, Nobel Minds u Stokholmu i Nobel Spirit koji se događa u Republici Hrvatskoj, ovo je 4. i u suradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom mi ćemo 18. direktno emitirati razgovor sa 4 dobitnika Nobelove nagrade ili naravno koliko ih bude tijekom te emisije, gdje ćemo biti okruženi sa jedno 30-40 mladih izvrsnih ljudi koji će postavljati pitanje Nobelovcima, a jedno od najčešćih pitanja koje oni znaju postaviti je: recite, dragi profesore, koji je put da sutra ja postanem Nobelovac? Recite, dragi profesore, koje su najveće greške u vašem životu koje ja ne bi trebao napraviti ili ja ne bi trebala napraviti? I moram vam priznati da te emisije koje traju sat vremena, one se distribuiraju širom svijeta, imaju jedan iznimno promotivni učinak na znanost, na Hrvatsku. Pazite, ja globalno putujem Azija, putujem Amerika, putujem Afrika. Možete zamisliti koji je to osjećaj kad vas ljudi zaustave i kaže: gledajte, gledali smo Nobel Spirit iz Dubrovnika i Splita. Pa vi svjedočite o nečem što ljudi zapravo ne znaju, a to je da Hrvatska može biti u samom vrhu svijeta. Nemojte zaboraviti, imamo Nobel Minds u Stokholmu, imamo Nobel Spirit u Republici Hrvatskoj. Hvala što ste evo i nas pohvalili kao televiziju. To i je naša uloga i podrška na ostanima, evo, na tim mladima. Na taj način, kažete, se ljudi mogu zaljubiti u znanost. Međutim, evo, usprkos svim naporima popularizacije, evo, u tijeku je jedan i festival znanosti u Secel zgradi Zagrebačkog sveučilišta. Nastoji se doprijeti od mladih od najmanjih nogu pa sve do fakulteta i dalje imamo problem sa STEM područjem. Da, ja sam jučer bio na tom festivalu znanosti. Muza ga je organizirala i bilo je sjajno. Bilo je predviđeno otprilike sat vremena, 3 kolega i ja, da pričamo o genetici budućnosti. Moram vam priznati, ti mladi ljudi su toliko bili izvrsni da 2 sata ne bi bila dovoljna. Dakle, događaju se promjene u Hrvatskoj, ali ih mi moramo svjedočiti. Kad me mladi ljudi pitaju kako napraviti promjene, ja njima kažem: vi budete ta promjena koju želite vidjeti u društvu. I evo, u ovom trenutku ima još jedna sjajna vijest. Splitsko-dalmatinska županija, gdje ćemo imati kongres Nobelovaca, oni su već pokrenuli jedan sjajan projekt selekcije izvrsnih i oni planiraju 40 do 50 najizvrsnijih srednjoškolaca uključiti u kongres Nobelovaca. Grad Split isto promišlja. I mi sada već na razini Republike Hrvatske, ja vam moram priznati da će sigurno biti negdje oko 50 do 70 najizvrsnijih srednjoškolaca kojima smo mi već promijenili život, jer ti mladi ljudi su uvjereni da mogu doći do vrha svijeta. I to je uloga svih nas koji smo u znanosti. Ako hoćete, sjajno ste rekli, to je uloga Hrvatske radiotelevizije. To je uloga zapravo svih onih koji promišljaju o budućnosti Hrvatske. Uzalud autoputovi, uzalud sve ovo ako nećemo imati mlade ljude koji će ovu našu divnu domovinu znati voditi u budućnost. Dakle, već vidite sada da će ovaj kongres imati jasan i značajan utjecaj na buduće generacije znanstvenika u Hrvatskoj. Apsolutno. Kazite, mi ćemo imati jednu od ključnih tema koja će biti, to je vrlo važno istaknuti, osim cijelogenomske analize, predikcije nastanka bolesti, mi ćemo već govoriti o mehanizmima kako možemo raditi promjene unutar genoma, naravno sukladno svim etičkim i ostalim principima, ali mi ćemo govoriti prvi put o proizvodnji organa iz stanica pacijenta, iz mojih vaših stanica. Mi ćemo imati moje kolege iz Izraela, iz Haife koji dolaze, koji će demonstrirati kroz zajedničku suradnju proizvedenu prvu kost, 10 centimetara dugačku iz stanica pacijenta. Imaćemo kolege koji će vrlo jasno govoriti o novim oblicima imunoterapije u liječenju karcinoma, što je bilo nezamislivo. Kako ćemo modificirati takozvane T limfocite iz stanice, kako bi oni ciljano mogli prepoznati kad ih nakon modifikacije vratimo u cirkulaciju tumorske stanice i samo njih napasti. Jedna cijela tema će biti posvećena farmakogenomici, gdje ćemo svjedočiti sa ljudima sa klinike Mayo i nekim ostalim ljudima koje su to metodologije koje već danas možemo primijeniti u kliničkoj praksi. I naravno, ja moram istaknuti, tradicionalno smo mi vezani u jedan dio forenzičke, antropološke genetike. To sam baš htjela pitati, kako se forenzika uklapa? Forenzika će imati gotovo jedan cijeli dan. Prema mome iskustvu i iskustvu onih koji žive forenziku, mi ćemo imati 6 vjerojatno najznačajnijih osoba koji danas se bave forenzičkom genetikom. Na primjer, Bruce Badoli, bivši direktor FBI-a, Mitch Holland, bivši direktor američke vojske, laboratorija za DNA tehnologiju. Mi ćemo imati ljude koji su zapravo obilježili
forenzičku genetiku tijekom onih dana kad smo mi napravili prvu uspješnu forenzičku identifikaciju koristeći DNA tehnologije, nažalost, zbog Domovinskog rata i nevinih ljudi koji su bili ubijeni u grobnicama koje smo mi pronašli, ali gdje smo opet pokazali da Hrvatska može biti lider, naravno uz pomoć naših američkih kolega i upravo knjiga koju držite u ruci o tome govori. Da dignemo knjigu koja je Pucanj u Hrvatskoj se zove. Možemo pokazati. Dakle, riječ je o bestselleru u 2 države. Da, to dosta mnogo ljudi. Da, profesor Henry Lim je rekao, koji je zapravo, on i ja smo nekako postali glavni likovi u toj knjizi, tu je još niz drugih naših kolega od profesora Anđelinovića i svi koji su bili. I knjiga je rađena zapravo, ona je napisana, temeljena na istinitim događajima. Negdje otprilike 40% je fikcija, ali ono što je iznimno važno, 30 godina nakon našeg hodanja po masovnih grobnica, nakon prve identifikacije koja je napravljena, jer mi smo prvi naš rad koji je objavljen u Journal of Forensic Science, on se smatra inače jednim od prvih radova, ako ne i jedinim i prvim radom, koji je objavljen gdje je pokazano da je identifikacija skeletnih ostataka koristeći DNA tehnologiju iz masovnih grobnica moguća. Ta knjiga, nakon 30 godina govori o tome, a autorica je zapravo dobila direktno svjedočenje od ljudi koji su se bavili, pogotovo profesora Henrya Lea. Ona je sažeta, ali kad je pročitate, ona je duboko emotivna. Ona govori o ljudskim sudbinama, ali govori o ogromnom pomaku koji smo napravili kako bi se utvrdila istina o tome što se događalo u Republici Hrvatskoj. Ja svaki put kad otvorim tu knjigu, ja se sjetim onih dana, naših početaka, kad smo krenuli s ničim, osim jedne velike volje. I moram vam priznati, to je jedna velika obveza svim znanstvenicima koji budu dolazili i nakon mene, da dok god postoji jedna osoba koja nije identificirana u Republici Hrvatskoj, da je to naša obveza i mi taj projekt moramo zbog tih ljudi i zbog istine završiti. I zbog Hrvatske, ali nažalost i zbog drugih zemalja koje su suočene sa ratom, kojima su ovdje opet nažalost vrijedna i vaša iskustva. Vi ste u pravu. Radi se o tome da je DNA tehnologija pokazala da više niko ne može napraviti kazneno djelo, a da je ostavio biološki trag da on neće biti otkriven. Pazite, svega nekoliko stanica iz ove čaše koju ja popijem malo vode iz ove čaše, je dovoljno, jer svaka od tih stanica ima negdje oko 6 pikograma, mikronanopiko, znači 6 puta 10 na minus 12 grama i meni više od 6 stanica ne treba da utvrdim identitet osobe koja je pila. Ili isto tako, ako diram ovu moju olovku, ovisi o tome koliko će se mojih stanica od ljuštica kože. Možete zamisliti što to predstavlja za sigurnost jedne države, Hrvatske, Amerike. Jedan pedofil koji je osuđen i koji je završio svoju zatvorsku kaznu u Americi i poželi živjeti u Republici Hrvatskoj. Međunarodna razmjena DNA rezultata između naših baza podataka nama osigurava da ta osoba ne može u Hrvatskoj napraviti kazneno djelo da je ostavio biološki trag, da ga mi nećemo otkriti. Dakle, tehnologije koje smo mi uveli, pored toga što pomažemo pacijentu, one čine jedno društvo sigurnim. I zbog toga ja mladim ljudima govorim da nema ništa ljepše od znanosti. Ona je toliko čista. Ona je toliko, ja bih rekao, motivirajuća. Rezultati se moraju ponoviti. Ona je objektivna. I ja vam moram priznati da je meni unutar medicine kao liječniku znanost omogućila da se ostvarim kao osoba. I jedina moja uloga koja se ima s mladim ljudima da ih zarazim ovim entuzijazmom da krenu tim putem. U tome će sasvim sigurno i kongres s kojim smo i počeli doprinijeti. Možemo li reći o personaliziranoj medicini? Rekli smo već nekoliko puta da je riječ o budućnosti medicine. Za koga je ta budućnost? Sve te pretrage koje govorite, sva ta istraživanja koja su na rubu novih znanstvenih otkrića, je li to medicina za bogate? I kada će postati svima dostupna? Da. Pogledajte, ono što je nekad bilo $150 milijuna za analizu jednog cijelog genoma, cijene su vam bitno smanjene, snižene zbog toga što je tehnologija se promijenila. Dakle, mi danas već možemo za manje od 800 eura, naprimjer konkretno i u Americi, možemo kod nas u specijalnoj bolnici Sveta Katarina napraviti analizu cijelog genoma i napraviti predikciju, pogotovo unutar jednog obitelji, gdje postoje karcinomi nasljedni unutar obitelji. Dakle, vrijednost jednog takvog rezultata nema svoju cijenu.
Dakle, više nama nije ideja da nam dolaze pacijenti koji imaju metastaze. Naravno, bit će i takih, ali nama prevencija je iznimno značajna. Kolika cijena jednog ljudskog života? Od onog broja što sam vam rekao da je Journal of American Medical Association još 1998. godine objavio 150.000 ljudi da umire zbog štetnih učinaka lijekova. Mi danas govorimo da taj broj možda 4 puta veći. Mi jednom analizom iz vašeg ili iz moje krvi napravimo rezultat koji traje za cijeli život. Opet za vrijednost oko 700 eura. Vi spašavate ljudske živote. I HZZO, i zdravstveni sustav, i svatko ko donosi te odluke to mora shvatiti. Ljudski život nema cijenu. Jedan građanin Amerike nema pravo na kvalitetniji i bolji život od jednog građana Hrvatske. Mi smo omogućili taj transfer tehnologija, inovacije da danas žive u Republici Hrvatskoj. Ali vidite li da će ta usluga jednog dana biti dostupna svima pod istim uvjetima? Ona je već danas, vjerovali ili ne, farmakogenomska testiranja već danas se mogu putem HZZO uputnice u opravdanim stanjima napraviti. Oni ljudi koji to ne žele čekati mogu doći i za malu cijenu platiti i to napraviti. Ali što bude vrijeme više odlazilo i što budemo više tehnologije imali, te će cijene biti manje i bit će više dostupnije. A kada danas već gledamo o terapiji, na primjer karcinomima, hrvatski zdravstveni sustav u koji ja zaista vjerujem, imamo sjajne liječnike, sjajne medicinsko osoblje, sestre. Ti ljudi zapravo daju svoj život za ovo što rade. Ja ih znam, s njima surađujem. Mi već danas imamo mogućnosti primjenu brojnih lijekova koji se primjenjuju na najrazvijenijim mjestima, institucijama, na primjer u SAD-u, u nekim drugim mjestima. I ideja je samo jedna, da ne postoji nikakva mogućnost privilegije za odabrane, nego da to bude za sve. Ali naravno zato moramo imati jako visoku razinu dokazi da ne bi radili, ja bih rekao, reklame ili promocije nečega što zapravo ne pomaže ljudima. I to je naša uloga. To je ono što mi zovemo evidence-based medicine. Nadamo se da će ta budućnost doći uskoro. Hvala vam puno na gostovanju u Studiju 4. Puno sreće s kongresom koji ćemo naravno pratiti. Hvala vam od srca.